Čak i prije polijetanja za SAD, kolumbijski predsjednik Gustavo Petro dao je jasno naslutiti da je cilj njegova puta započeti novo poglavlje u odnosu njegove zemlje i SAD-a. Mir u Kolumbiji će se postići promjenom politike u SAD-u. Savezništvo nam može pomoći riješiti probleme koji se tiču obje zemlje. Mi ćemo predložiti novu agendu. Dvije zemlje imale su dugo poseban odnos, ali uglavnom bio ograničen na sigurnost i mjere protiv prodaje droge. Sada to Petro želi proširiti, uključiti teme poput klimatskih promjena, regionalnog razvoja i rata protiv droge. Vjeruje da je za takvo što došlo vrijeme. S Kinom i Rusijom, koje imaju sve veći utjecaj u Latinskoj Americi, Petro zna da službeni Washington treba zadržati Kolumbiju kao jakog partnera i saveznika. Bivši kolumbijski šef diplomacije, Rodrigo Pardo, kaže da se mnogo toga promijenilo u regiji. SAD je izgubio utjecaj, uključujući i ovdje u Latinskoj Americi, čak i više sada kada je ljevica pobijedila u svakoj saveznoj državi. Tako da predsjednik Biden mora biti zabrinut zbog toga. I to objašnjava zašto je njegova administracija toliko otvorena prema Petrovoj vladi. Neki su se u Washingtonu bojali izbora istinski ljevičarskog predsjednika i bivšeg člana gerile, koji će voditi američkog glavnog partnera u regiji. On otvoreno kritizira američki rat protiv droge. No 8 mjeseci od preuzimanja dužnosti, Petrova vlada već je ugostila američkog državnog tajnika Antonija Blinkena te izaslanstvo visokih dužnosnika prije njegova poziva u Washingtonu. SAD nije odustao od zračnog uništavanja polja koke i diskretno je kritizirao neke Petrove politike, poput pregovaranja s kolumbijskim mafijaškim skupinama. No složili su se o drugim stvarima, prije svega o potrebi da se ponovno uspostavi demokracija u naftom bogatoj Venezueli. Petro je normalizirao odnose s predsjednikom Nicolasom Madurom i od tada je postao posrednik između Madura i Bidenove administracije. Neslaganja su uglavnom sada između vlade Venezuele i SAD-a i to je stvorilo trokut između SAD-a, Venezuele i Kolumbije. Očekivanja nisu da će Kolumbija voditi ili postati protagonista tih razgovora, ali može ih odblokirati. Mnogi promatrači govore da će biti zanimljivo vidjeti koliko će dobro dva predsjednika kliknuti na osobnoj razini kako bi sve ovo napredovalo. I dok je nejasno koliko se agenda između dvije zemlje može istinski promijeniti, jasno je kako svi žele da ostane jaka. Alessandro Ampieti, Al Jazeera, Bogotà.